Mogla si ovdje doći. Snježana. 10.000 eura. Dođu ljepše tisuće. Aj dođu. Ali kad se vidi da je od velikog srca, onda nam je to posebno drago. Ali ipak, ako treba, ako računate na nas. Hvala vam lijepa još jednom i za buduće, ali hvala. Moram reći da pobudnik ovoga je zbornica iz Krškega, i se reda gospa Janja i predsjednik, tako da gre ta zasluga. Svima zasluga. Mi se nadamo, evo, niste ga ja se nadam osjetili. Jesmo, jesmo. Ovdje velikim dijelom uništio i tu smo stagnirali. Velika većina se vratila nazad, radit, stvarat. Sad smo onako, ja bih rekao, prodisali. Mi smo počeli kad je bio potres, odmah dan iza toga sa akcijom skupljena novaca. Nešto se je skupilo, a i materijala koji su već došli do vas za vaše obrtnike kao pomoć, tako da. To smo počeli kad je bilo 28.12. mislim da je potres. Danas ova pomoć je konkretno namijenjena, za što je ona? Ova pomoć je namijenjena za obrtnike, odnosno udruženje obrtnika i obrtničke komore. Njihova zgrada je stradala, odnosno oštećena u potresu, to će vjerojatno za obnovu ili kako ste to? Da, za obnovu, da. Hvala vam lijepo. Kao što je rekao i predsjednik, i vi znate da je naša zgrada gdje smo imali sjedište potpuno uništena i ona je uklonjena. Mi smo u nekoj fazi za privremeno rješenje da kupimo jednu kuću koju bi preuredili za naše buduće udruženje gdje bi mogli djelovati dok se ne izgradi nova zgrada. Izvuku se za 2-3 tjedna.